Mislim da je moja dužnost da vas obavijestim o onom što već 20 dana visi u zraku, da to napokon verbaliziram, da izrečem u nekoliko suvislih rečenica i da vam priopćim da podnosim ostavku na mjesto predsjednika Hrvatske demokratske zajednice. Ovim riječima je Tomislav Karamarko odstupio s čelnog mjesta HDZ-a, a kao glavni razlog ostavke naveo je neuspjeh održavanja prevlasti u Hrvatskom saboru. Obećao sam stranci da ću uspjeti kreirati i formirati saborsku većinu, to nisam uspio. Karamarko se osvrnuo i na aferu konzultantica, odnosno sukob interesa u arbitraži INA-MOL, čime je i započeo njegov politički krah, a time i pad vlade i raspuštanje sabora. To izmišljena afera koja je trebala poslužiti, čini mi se, kao nekakva artiljerijska paljba i priprema za sve ovo što se događalo, na ove pritiske, na mene. HDZ je tako od najjače stranke postao stranka slučaj. Osim što su suočeni s brzinskim pripremama za prijevremene parlamentarne izbore, koje su doduše sami izazvali, prvo im slijede još unutar stranački izbori. Osnutak sisačkog odreda označio je početak organizirane antifašističke borbe u Hrvatskoj, u kojoj je aktivno sudjelovalo više od 500.000 hrvatskih građana. U muzeju grada Splita obilježena je svečana proslava Dana antifašističke borbe. Mislim da su pojavni oblici fašizma vrlo različiti. U Drugom svjetskom ratu je bilo gotovo jednostavno, ali sad nije bilo tako, kasnije nije bilo toliko jednostavno. Međutim, mislim da su hrvatski narodi, hrvatski građani na adekvatni način odgovorili kako u Drugom ratu, tako i u Domovinskom ratu. I mislim da se zaista svake godine toga trebamo prisjetiti. To je jedan od najsvjetlijih trenutaka u povijesti čovječanstva. Dakle, kad se žele zbaciti okovi. Mi ga moramo obilježavati upravo zato da se nikada ne zaboravi, ne zbog toga da bi zadržali u sjećanju, nego da podsjećamo da se takva pošast više nikada, ali baš nikada u povijesti ne dogodi. Grad Novsku posjetile su veleposlanice nekoliko zemalja, Kosova, Norveške i Bugarske, te zamjenice veleposlanika Belgije, Austrije i Sjedinjenih Američkih Država. Kako mi žene veleposlanice imamo jedan neformalni forum žena i mi promovišemo ženska prava, ja sam predložila i uzela inicijativu da još jednom dođemo ovdje da vidimo kao prvo ravnopravnost u grad Novskoj, gdje od 8 direktorata 6 njih su žene. Ovo je bilo prvi korak i zatim da vidimo mogućnosti investiranja i istovremeno promovisanje zapošljenje žena u Novskoj u Slavoniji. Veleposlanice su posjetile i Novljansko jezero, turističku atrakciju grada. Za ovu prigodu su u Novljanskoj galeriji razgledale i zanimljivu izložbu koju je pripremilo veleposlanstvo Bugarske u Hrvatskoj. Bjelovar je u samom hrvatskom vrhu po broju ugostiteljskih objekata u odnosu na broj stanovnika. Gradske ulice krase brojne terase za koje se nedavno predložio novi sustav naplate. Naime, ugostitelji bi prema tom prijedlogu za terasu plaćali isti iznos bez obzira na godišnje doba, no do toga ipak neće doći. Najavljeno je na sjednici gradskog vijeća grada Bjelovara. Na prijedlog gradonačelnika povlačimo taj dio odluke, znači amandman, znači vraćamo na staro, a moram reći da će mjere nadzora biti sad uistinu provođene. Neće više biti skladišta na korzu, onaj koji ima terasu, taj će morati imati prema pravilniku onako uređenu kako piše. Razgovaralo se na gradskom vijeću i o poslovanju gradskih tvrtki. Osim o ovim temama, razgovaralo se na sjednici i o ispunjenju proračuna za 2015. godinu, kao i o obavljenoj financijskoj reviziji grada Bjelovara. U sklopu projekta holističkog modela integralne zaštite od šumskog požara Holistik, Splitsko-dalmatinska županija uručila je 25 GPS uređaja javnoj vatrogasnoj postrojbi grada Splita i 10 dobrovoljnih vatrogasnih društava s područja županije. Vrijednost samih uređaja i njihove ugradnje u vatrogasna vozila iznosi oko 75.000 kuna. Pa Splitsko-dalmatinska županija, inače za vatrogasnu zajednicu Splitsko-dalmatinske županije svake godine, pa tako i ove, izdvaja iz matičnog proračuna oko 3,5 miliona kuna. I evo, vjerujem da je taj solidan iznos itekako dovoljan da zadovoljavajuća bude sezona. Vatrogascima dosta znači ovaj uređaj, dopunili smo još sa 25 uređaja, znači da u slučaju neke katastrofe na većim vatrogasnim intervencijama, da bi mogli brzo intervenirati, spasiti svoje kolege. Holistik je strateški projekt financiran iz predpristupnih fondova Europske unije i IPA Adriatic, Jadranske prekogranične suradnje, kojeg je nositelj Splitsko-dalmatinska županija.
Dan antifašističke borbe u Hrvatskoj se obilježava u znak sjećanja na 22. lipanj 1941. kad je u šumi Brezovica kod Siska osnovan prvi sisački partizanski odred, ujedno i prva antihitlerovska postrojba u tadašnjoj okupiranoj Europi. Narodno oslobodačka vojska i partizanski odred Jugoslavije imali su 11 korpusa. Od tih 11 korpusa Hrvatska je dala 5, dakle negdje oko 200.000 boraca. I svi ti borci borili su se za slobodnu, samostalnu Republiku Hrvatsku. Uoči dana antifašističke borbe koji se obilježava od stjecanja hrvatske neovisnosti, na Zagrebačkom Mirogoju položeni su vijenci i svijeće u znak sjećanja na sve borce poginule u Drugom svjetskom ratu, ali i za sve branitelje poginule u Domovinskom ratu. Simbolično ili ne, pored stupa srama, na Zadarskom forumu jučer je započeo dvodnevni program pod nazivom Dani solidarnosti Zadar. Mi smo grupa individualaca koji smo se udružili i htjeli stvoriti dane solidarnosti gdje nudimo radionice, na primjer rezanje jedne žilet žice, kome smeta nek je skloni. Isto ćemo ovdje sada izvesti jedan grčki hor, antički hor ovdje na stupu srama i pjesma je socijalno angažirana, priča o 20.000 radnih mjesta koji je u Zadru nestalo. Tijekom današnjeg dana u sklopu umjetničko-aktivističkog programa održana su predavanja, razne radionice, performansi i književna večer. Uzdrmana politička situacija u Europi izbjeglicama nije bila od pomoći, ali su im zato bili svi oni humani ljudi koji su odvojili svoje vrijeme i energiju i trudili se da izbjeglice osjećaju dobrodošlicu i zbrinutost. Taj osjećaj su im diljem Europe pružali volonteri organizacije Crveni križ, a njihov trud svojim fotoobjektivom uhvatio je Sirijac Ibrahim Male. I came here to show the people of Split. Došao sam pokazati Splićanima što se događa u Siriji, što je Sirija bila prije rata, koliko je lijepa i koliko je važna država i civilizacija s bogatom kulturom, a donio sam i slike onoga što je Crveni križ radio kroz ovu krizu. Talijanski Crveni križ, Hrvatski Crveni križ rade zajedno za dobrobit izbjeglica. Izložba naziva Sirija kroz desetljeće, već je gostovala u nekoliko hrvatskih gradova. Malene trenutke humanosti i predanog rada možete još tjedan dana vidjeti na ovim fotografijama u prostorijama Infozone. Sutra će na kopnu biti pretežno sunčano s povremeno umjerenom naoblakom. Na sjevernom Jadranu djelomice do pretežno sunčano i vrlo toplo. Na južnom Jadranu bit će uglavnom sunčano uz povremenu naoblaku. Vjetar će na kopnu biti većinom slab, na Jadranu umjeren sjeverozapadnjak i bura. Najniža jutarnja temperatura zraka na kopnu bit će između 14 i 19 celzijevih stupnjeva, na Jadranu od 17 do 22 celzijeva stupnja. Najviša dnevna temperatura na kopnu bit će između 26 i 31, a na Jadranu će se kretati između 24 i 29 celzijevih stupnjeva.